A po Kajinovoj statistici to izgleda ovako. Na primjer, naš župan ima kabinet od 19 ljudi, a predsjednik vlade ima kabinet od 23 zaposlenih. U godinu i pol dana samo na kartice, na reprezentaciju župani su potrošili 700 tisuća kuna, to je 500 tisuća godišnje. Pa gdje toga ima? U Istri, odgovara Kajin, gdje bi se posao u administraciji mogao obavljati s 30% manje zaposlenih. Kroz rebalanse, smatra Kajin, trebalo bi osim u županiji troškove rezati u istarskim gradovima i općinama. Kajin ne vjeruje da će se Jakočić povući s mjesta predsjednika IDS-a. I siguran sam da će on negdje u veljači biti zamoljen da nastavi obnašanje funkcije predsjednika IDS-a. S druge strane, on će isto to teškoga srca, po navodnicima, ali ipak prihvatiti. Jer je svjestan da se bez funkcije predsjednika stranke, kaže Kajin, ne može baviti biznisom u koji je zakoračio. U stvaranju takozvanog trećeg političkog bloka u Hrvatskoj, Kajin ne vjeruje da će se IDS-u i partnerima priključiti HNS.